Zamisli na trenutak da unutar tebe postoji drevna moć. Tajni plamen sposoban da transformira tvoju stvarnost, iscijeli tvoje rane i otvori vrata prema životu o kojem si oduvijek sanjala. A što ako ti kažem da kljun za manifestaciju tvojih najdubljih želja ne leži izvona, već unutar tebe, čekajući da ga probudiš? Danas ćemo otkriti skriveno znanje seksualne alkemije, kako pretvoriti svoju želju u gorivo za stvaranje stvarnosti koju zaslužuješ. Nemoj otići, jer ono što ćeš saznati u ovom videu može zauvijek promijeniti način na koji razumiješ svoju moć kao žena. Zato se pretplati odmah, uključi zvonče i ostani do kraja, jer ono što ćeš čuti nije samo znanje, već prvi korak prema tvojoj transformaciji. Zamisli na trenutak da seksualna energija nije samo biološka sila, već duboki jezik kojim duša izražava svoje najdublje želje u stvarnosti. Kada govorimo o seksualnosti, obično pomislimo na užitak, na instinkt, na privlačnost između tijela. Ali ono što rijetko razumijemo jest da je ta energija u svojoj suštini ista ona koja pokreće stvaranje, transformaciju i unutarnju alkemiju. Od davnina, mudraci iz različitih kultura nasučivali su da je seksualna moć sveta tajna. Nazivali su je unutarnjom vatrom, eliksirom života ili čak prima materija, osnovnom supstankom koja, kad se pravilno obradi, omogućuje preobrazbu teškog u lagano, gustog u suptilno. I upravo tu žena, nositeljica stvarateljske maternice, zauzima središnje mjesto u ovom alkemičarskom procesu. Draga ženo, možda se pitaš kako je moguće da tvoja vlastita seksualna energija može utjecati na stvarnost koju doživljavaš. Dopusti mi da ti kažem, nije riječ o magiji u površnom smislu te riječi, već o dubokom razumijevanju kako se želje, emocije i misli isprepliču s vitalnom energijom koja prebiva u tvom tijelu. Svaka misao koju neguješ, svaka emocija koju osjećaš, svaka čežnja koju čuvaš u srcu je poput sjemena. No da bi to sjeme procvjetalo, potrebno je zalijevati ga životnom silom koja prebiva u tvojem stvarateljskom centru, u tvojoj maternici, u tvojoj sposobnosti da daješ život ne samo djeci, već i projektima, idejama i stvarnostima. Seksualnost, shvaćena površno, svodi se na fizički čin, na trenutni užitak. Ali kada je gledamo kroz oči duše, otkrivamo da je ona most prema nevidljivom, prema arhetipskom. U svom radu kao analitičarka, iznova sam vidjela kako žene, kada potiskuju ili poriču svoju seksualnu energiju, postaju odvojene od svoje kreativnosti, svog dubljeg smisla i sposobnosti da transformiraju svoj život. Nasuprot tome, kada zagrijemo svoju seksualnost kao sveti plamen, nešto se budi u nama, tiho samopouzdanje, oštra intuicija, osjećaj da smo same kreatorice svoje sudbine. Ali kako napraviti alkemiju s tom energijom? Prvi korak je svijest. Moraš pogledati sebe iskreno, bez osude, bez naslijeđenih moralizama i prepoznati kako se odnosiš prema svom tijelu, svojoj želji, svom užitku. Osjećaš li krivnju kada želiš? Potiskuješ li svoje fantazije iz straha od odbijanja? Ili možda tražiš užitak izvana, ne shvaćajući da prava radost dolazi iznutra? Kada odgovoriš na ova pitanja, počinješ razvezivati čvorove koji sprečavaju slobodan protok tvoje energije. Jer seksualna alkemija nije samo sjedinjenje s drugim, već sjedinjenje sa samom sobom, s vlastitom vatrom. Drugi korak je namjera. Seksualna energija je snažna, ali poput svake vatre, potrebno ju je usmjeriti. Kada svoje intimne trenutke živiš nesvjesno, vatra se raspijašuje, gubi se u raspijašenosti. No kada se povežeš sa svojim užitkom svjesno, kada ga usmjeriš prema onome što zaista želiš manifestirati, nešto se mijenja. Postaješ kanal, svećenica vlastite sudbine. Tijekom intimnog čina, bilo sa sobom ili s drugom osobom, možeš posijati misli stvaranja, jelciljena, obilja. Zamislite da je tvoj dah poput mijeha alkemičara, koji raspiruje vatru koja preobražava materiju. Svaki izdah je čin oslobađanja, svaki odar je čin upijanja te transformirajuće energije. Tvoje tijelo je laboratorij, tvoje srce je kompas, tvoja namjera je iskra. Treći ključ je integracija. Alkemija nije tehnika koju prakticiraš povremeno, već način života. Kada shvatiš da je svaka emocija, svaka želja, svaki tjelesni osjećaj dio većeg toka, počinješ gledati život kao proces stalne transmutacije. Ljutnja se pretvara u kreativnu slagu, tuga u otvaranje prema ljubavi, užitak u stvarateljsku energiju. To je tajna.
Ne postoje dobre ili loše emocije, samo energija koja čeka da bude usmjerena. Ako osjećaš želju, promatraj je. Ako osjećaš strah, zagrli ga. Ako osjećaš ekstazu, proslavi je. Sve je sirovina za stvaranje. Draga ženo, tvoja seksualna energija je dar koji ti je život povjerio. Ona nije tu samo za razmnožavanje, niti samo za fizički užitak, već kao alat za transformaciju. U svakom orgazmu, u svakoj njeznosti, u svakom dubokom uzdahu krije se mogućnost otvaranja nevidljivih vrata, isciljivanja starih rana, sijanja novih stvarnosti. No da bi to postigla, moraš izaći iz ograničenog pogleda koji nam je društvo nametnulo. Mora se vidjeti kao alkemističarka, kao kreatorica. Ti nisi predmet želje, ti si ona koja želi, koja stvara, koja preobražava. U konačnici, seksualna alkemija je čin ljubavi prema sebi. Kada si dopustiš da osjećaš, kada poštuješ svoje tijelo, kada prigriš svoju želju kao sveti plamen, govoriš sebi: zaslužujem stvoriti život o kojem sanjam. I iz tog mjesta počinješ privlačiti iskustva, ljude, prilike koje vibriraju s tvojom novom frekvencijom. Jer svemir ne odgovara na ono što misliš površno, već na duboku vibraciju tvog bića. A ta vibracija rađa se u tvojem centru, u tvojoj maternici, u tvojem srcu, u tvojem dahu, u tvojoj radosti. Pozivam te da istražiš svoju seksualnost kao izvor moći, a ne kao tabu. Da se pogledaš u ogledalu i prepoznaš Božicu, alkemističarku, kreatoricu koja jesi. I kad to učiniš, kad počneš živjeti iz tog mjesta, vidjet ćeš kako se sam život mijenja. Ne zato što se nešto vani promijenilo, već zato što si se ti promijenila. Jer si zapalila vatru alkemije u sebi. Jer si preuzela svoju moć. A to, draga ženo, je prava tajna za stvaranje stvarnosti koju želiš. Kad uronimo još dublje u misteriji seksualne alkemije, postaje neizbježno shvatiti da ne govorimo samo o nizu tehnika, već o dubokoj transformaciji duše. Žena koja odluči krenuti ovim putem je, u stvarnosti, tragačica. Ona traži nešto što nadilazi fizičko zadovoljstvo, nešto što ide dalje od površnih želja. Ono za čim žudi je sveti spoj sa životom, zajedništvo s nevidljivim silama koje podržavaju svemir. A da bi to postigla, mora se osloboditi slojeva uvjetovanja koje je društvo nametnulo tijekom života, naslijeđenih ideja o tome što je ispravno ili pogrešno, društvenih očekivanja vezanih uz njezino tijelo, kulturnih pravila o ženskoj seksualnosti. Alkemijski proces počinje u trenutku kada žena prepozna da je njezina želja vatra koja zaslužuje biti poštovana, a ne potisnuta. U drevnim tradicijama, vatra je bila element koji je omogućavao preobrazbu grubog u uzvišeno. Na sličan način, kada žena prigli svoju želju sa svjesnošću, ona je pretvara u transformativnu silu. Ali taj čin zahtijeva hrabrost, jer uključuje suočavanje s vlastitim strahovima. Strahom od toga da neće biti vojena, strahom od osude, strahom od gubitka kontrole. Prava alkemija počinje u tom trenutku radikalnog prihvaćanja, kada odlučiš da je svaki tvoj dio, čak i oni koji si željela sakriti, dostojan ljubavi i poštovanja. Seksualna energija je također energija sjene, jer ono što smo potisnuli iz straha ili srama upravo tamo čeka da bude oslobođeno. Mnoge žene nose godine bolnih iskustava, izdaja, odbacivanja, krivnje, neizrečenih želja. Ovaj teret, ako se ne transformira, postaje težina koja ometa slobodan tog života. Zato je seksualna alkemija proces pročišćenja. Ne radi se o uklanjanju želje, već o njezinom oslobađanju od okova krivnje i osude. O dopuštanju da ona bude čisti kanal stvarana, umjesto izvor patnje. Ali ovdje se postavlja ključno pitanje: kako pretvoriti seksualnu energiju u silu za stvaranje stvarnosti koju želiš? Odgovor je jednostavniji nego što se čini, iako zahtijeva praksu. Svaki put kad doživiš zadovoljstvo, bilo kroz intimnost ili kroz samu radost života, stvaraš vibracijsku frekvenciju u svom energetskom polju. Ta vibracija je poput signala koji šalješ svemiru, poručujući: ovo želim privući. No da bi vibracija bila usklađena, mora biti u skladu s tvojom najdubljom svrhom. Ako je tvoja želja površna, ako pokušavaš zadovoljiti druge ili popuniti privremene praznine, vibracija će biti slaba i nestabilna. Ali kada tvoje zadovoljstvo dolazi iz mjesta autentičnosti, iz povezanosti s tvojim suštinskim bićem, tada postaje moćan alat manifestacije. Disanje je jedno od glavnih ključeva u ovom procesu.
Kada udahneš, ispunjavaš tijelo životnom energijom. Kada izdahneš, možeš osloboditi blokade i zaglavljene emocije. Fokusiranjem daha na svoj seksualni centar, možeš aktivirati unutarnji plamen i usmjeriti ga prema svojim najdubljim namjerama. Ovaj jednostavan čin svjesno izdisane s namjerom može transformirati tvoje seksualno iskustvo u ritual svjesnog stvaranja. Ne trebaš komplicirane tehnike, samo spremnost da budeš prisutna, da osjetiš u potpunosti, da slušaš suptilne senzacije koje izranjaju kad se poveže sa sobom. Žena koja prakticira seksualnu alkemiju otkriva da nije sama na ovom putu. Otvarajući se svojoj moći, ona se također povezuje s nevidljivom mrežom žena koje su tijekom stoljeća čuvale ovo tajno znanje. Drevne svećenice, isceliteljice, umjetnice, sve one koje su znale da je seksualnost portal prema božanskom uz tebe su, naranjuju te da se sjetiš kosi. Ta nevidljiva loza podsjetnik je da tvoja želja nije hirovitost, već duboki zov tvoje duše da stvara ljepotu, ljubav i smisao u svijetu. Na kraju, želim te pozvati da razmisliš o umjetnosti predaje. Često brkamo moć s kontrolom, vjerujući da moramo imati sve pod nadzorom. Ali prava alkemija nastaje kada svoju volju predaš toku života, kada dopustiš da te zadovoljstvo vodi, kada otpustiš očekivanja i povjeriš se u to da svemir djeluje u tvoju korist. Predati se ne znači odustati, već otvoriti se mudrosti nepoznatog, dopustiti da ti sam život pokaže put. I upravo u toj predaji, u toj svjesnoj predaji, događa se čarolija. Stvarnost počinje usklađivati s tvojom najdubljom suštinom, jer si prestala boriti se sama protiv sebe. Zato te, draga ženo, pozivam da kreneš ovim putem seksualne alkemije s hrabrošću, s nježnošću i s dubokim poštovanjem prema svom vlastitom procesu. Sjeti se da je svaki korak, svaki uzdah, svaki trenutak radosti ili boli dio remek dijela koje stvaraš. Ti si umjetnica, alkemičarka, kreatorica. I stvarnost koju želiš već čeka da se rodi kroz tebe. Seksualna alkemija, kako smo dosad istraživali, suptilni je ples između materije i duha, između vatre želje i smirenosti duše. Želim te pozvati da zaronimo još dublje u misterije ovog procesa. Jer prava transformacija ne događa se u jednom jedinom trenutku. Ona je kontinuirano putovanje, spirala iskustava koja, ako znaš kako je čitati, vode do sve viših razina mudrosti. I upravo u tom plesu suprotnosti, u toj igri između čežnje i prepuštanja, leži suština stvaralačke moći. Zamisli na trenutak da je tvoje tijelo sveti hram, prostor posvećen životu i stvaranju. Svaki dio tvog bića, tvoje ruke, tvoj trbuh, tvoje grudi, tvoj glas, olat je manifestacija duha koji želi izraziti sebe kroz materiju. Kultura nas je naučila gledati žensko tijelo kao objekt, kao nešto što treba kontrolirati ili prosuđivati. No u seksualnoj alkemiji shvaćamo da je tijelo most prema božanskom. U njemu nema ničeg što bi trebalo skrivati ili poricati. Naprotiv, svaka senzacija, svaki impuls je poziv na buđenje. Snaga žene leži u njezinoj sposobnosti da zadrži i transformira. Maternica, kao simbol i organ, je posuda u kojoj se stvara život. No ta maternica ne rađa samo fizičku djecu. Ona je prostor u kojem niču ideje, projekti, snovi. Kada se svjesno poveže sa svojim stvarateljskim centrom, počinje shvaćati da seksualnost nije čin odvojen od ostatka tvog života, već jezgra iz koje se tvoja cjelokupna stvarnost oblikuje. Kakve misli nosiš kada osjećaš užitak? Koje emocije izviru kada se prepuštaš ekstazi? Ta su pitanja ključna, jer kvaliteta tvoje misli i osjećaja tijekom seksualnog iskustva određuje frekvenciju energije koju odašilješ. I ovdje dolazimo do ključne točke, umjetnost jasne namjere. U seksualnoj alkemiji nije dovoljno samo osjećati, potrebno je usmjeriti. Energija slijedi pažnju. Ako u trenutku ekstaze nemaš jasnoću o tome što želiš manifestirati, ta energija će se raspjašiti poput rijeke bez korita. No ako, naprotiv, svoju namjeru, afirmaciju, želju, vizualizaciju postaviš u središte iskustva, tvoja seksualna energija postaje poput laserske zrake koja transformira materiju. Ne radi se o tome da kontroliraš iskustvo, već da ga nježno usmjeravaš, poput vrtlarice koja njeguje sjeme koje je posadila. Alkemija također uključuje duboko prihvaćanje ciklusa. Kao žena, tvoje tijelo neraskidivo povezano s ritmovima mjeseca, s godišnjim dobima,
s protokom i povrakom života. Postoje trenuci za sijanje i trenuci za žetvu, trenuci ekspanzije i trenuci povlačenja. Kada forsiramo užitak, kada pokušavamo nametnuti mušku logiku, uvijek više, uvijek aktivno, narušavamo prirodnu harmoniju svog bića. Zato je toliko važno naučiti slušati svoje tijelo. Ako danas osjećaš potrebu za odmorom, počasti to. Ako danas osjećaš kako ti vatra gori u utrobi, prepusti se kom plamenu. Seksualna alkemija nije kruta tehnika, ona je fluidan ples, neprekidni dijalog sa životom. Željela bi se osvrnuti i na odnos s partnerom, jer često projiciramo na drugoga vlastite nedostatke. Vjerujemo da drugi treba zapaliti našu vatru, probuditi našu strast, dati nam užisak koji nam nedostaje. Ali taj pogled nas slabi, jer nas stavlja u poziciju ovisnosti. Prava seksualna alkemija započinje u nama samima, u prepoznavanju da smo već potpuna vatra, da naš užitak ne ovisi ni o kome drugome, da je naša sposobnost stvaranja stvarnosti koju želimo naša i ničija više. Iz tog mjesta unutarnjeg suvereniteta odnos od drugima se transformira. On više nije prostor nedostatka, već prostor ekspanzije, slavljenja, dijeljenja onoga što već jesi. I ne zaboravimo, seksualna alkemija je također put iscjeljenja. Mnoge žene u svojim tijelima nose sjećanja na bol, iskustva zlostavljanja, izdaje, napuštanja. Te rane ne mogu se ignorirati, ali one također ne bi smjele postati središte tvog identiteta. Alkemija je u tome da te memorije transformiraš, da dopustiš da vatra želje kada je njegovana s ljubavlju i svjesnošću pročisti i regenerira ono što je bilo ranjeno. Nije riječ o zaboravu, već o integraciji, o dopuštanju da užitak bude balzam, da ekstaza postane lijek. U svakom jecaju, u svakoj svjesnoj dodiru, u svakom dubokom izdahu možeš osloboditi slojeve boli i otvoriti prostor za novi način bivanja. I na kraju, draga ženo, želim te pozvati da prepoznaš da je ovo putovanje tvoje. Ne moraš se uspoređivati s drugima, ne moraš slijediti krute dogme, ne moraš tražiti izvan sebe ono što već živi u tebi. Ti si moćna stvarateljica, umjetnica života, alkemistica vlastitog postojanja. Stvarnost koju želiš nije nešto izvan tvog dosega, ona samo čeka da je dozoveš, da je prizoveš svojom jasnom namjerom, svojim slobodnim užitkom, svojom bezuvjetnom ljubavlju prema sebi. Koračaj ovim putem strpljenjem, s radošću i s uvjerenjem da je svaki korak, čak i oni koji se čine malima, dio remek dijela u nestajanju. Ti si to remek dijelo, ti si kratorica, ti si vatra i svjetlost. Promatrajući prostranstvo unutarnjeg svemira, postaje neizbježno shvatiti da seksualna alkemija nije puki čin užitka niti tehnika manifestacije, već inicijacijski put koji nas poziva da otkrijemo svoju najdublju prirodu. Žena koja prigli ovaj put postaje putnica kroz misterij, istraživačica vlastitog bića. Svako osjetilno iskustvo, svaka intenzivna emocija, svaki svjestan da postaje vrata prema dimenzijama duše koje su možda dugo ostale uspavane. Kada se žena poveže sa svojom seksualnom energijom i svijesti, nešto duboko počinje se događati. Tijelo prestaje biti samo biološka mašina i postaje sveti instrument, živi hram. Osjeti više nisu puka kemijska reakcija, oni se pretvaraju u simbole, u poruke iz nesvjesnog, u impuls duha koji žele biti prepoznati i integrirani. Užitak postaje dar, a želja goruća molitva upućena samom životu. Shvatiti ovaj proces zahtjeva stav poniznosti, jer ne možemo prisiliti transmutaciju, moramo je dopustiti da se dogodi. Žena koja pokušava vladati svojom energijom kao da je vanjski resurs, skreće s puta. S druge strane, ona koja uči slušati jezik svog tijela i prepušta se vodstvu intuicije, otkriva da je seksualna mudrost umjetnost svjesnog predanja. U tom predavanju energija se uzdiže. Ono što je prije bilo tjelesna želja, sada se preobražava u prostranu ljubav. Ipak, na ovom putu postoji suptilna zamka, iskušenje da se seksualnost spiritualizira na način koji negira tijelo. Neki moderni pravci, usvojili težnji da sublimiraju seksualnu energiju, padaju u zamku poricanja tjelesne želje, zaboravljajući da smo utilovljena bića. Prava alkemija ne leži u odbacivanju tijela niti u bijegu od materije, već u njezinoj integraciji, u poštovanju tijela kao ključnog dijela procesa. Užitak nije neprijatelj prosvjetljena, on je njegov najvjerniji saveznik. Dnevna praksa seksualne alkemije ne zahtjeva složene rituale niti krute doktrine. Dovoljna je prisutnost,
Umjetnost dubokog osjećanja. Dodiruj svoju kožu zahvalnošću, diši u svoj trbuh s poštovanjem. Dopusti užiku da teče bez potrebe za kontrolom. I dok to činiš, promatraj koje misli se pojavljuju, koje emocije izranjaju, koje slike se javljaju tvojoj svijesti. Svaki osjećaj je ogledalo, svaka fantazija je ključ, svaki trenutak ekstaze je prozor prema vječnosti. Žena koja živi iz ove svijesti postaje magnetična, jer njezina vibracija privlači iskustva koja su u skladu s njezinom suštinom. Više ne traži izvana ono što je prije osjećala da nedostaje, jer je otkrila da je izvor u njoj. Njezina energija postaje teja pjesma koja svijetu poručuje: ja sam kreatorica svoje stvarnosti. Ovo je prava magija. Ne manipulacija vanjskim silama, već spoznaja da tvoje biće u cijelosti predstavlja vibracijsko polje koje je u stalnom dijalogu s univerzumom. Razmislimo također o važnosti tišine. U svijetu prepunom buke i stalnih podražaja, žena koja njeguje prostore tišine pronalazi neočekivanu moć. Tišina je plodna. U praznini niču sjemenke novih stvarnosti. U tišini možeš čuti suptilne glasove svoje duše. Možeš osjetiti pul svoje seksualne energije kao duboki šapat koji te vodi prema onome što istinski želiš. Zato te pozivam da potražiš trenutke povlačenja. Za kraj ovog putovanja želim te podsjetiti da seksualna alkemija nije konačno odredište, već stalno putovanje. Biće dana svjetla i dana tame, trenutaka ekstaze i trenutaka sumnje. Sve je to dio procesa. Nemoj se osuzivati ako se zatekneš u taze povlačenja. Ne traži od sebe trenutne rezultate. Dopusti si biti poput zemlje, plodna u nekim trenucima, u mirovanju drugima, uvijek živa, uvijek spremna za regeneraciju. Seksualna energija je sok koji hrani tvoj život. Koristi je s ljubavlju. Dopusti mi sada da te povedem još dublje u tajne seksualne alkemije. Želim te pozvati da razmisliš o krajnjoj paradoksalnoj istini. Prava majstorija u ovoj umjetnosti ne dolazi kada postignemo stanje savršenstva, već kada se predamo toku života, kada prestanemo tražiti konkretne rezultate i jednostavno postanemo prisutni u iskustvu. Žena koja je proputovala ovim putem razumije da moć ne leži u kontroli energije, već u plesu s njom, u tome da postane živi izraz alkemijskog procesa koji se odvija u svakoj stanici, u svakom uzdahu, u svakoj emociji koja izranja iznutra. Ova predaja nije pasivnost. Ona je aktivno predavanje, radikalno otvaranje prema onome što jest. Kada si žena dopusti da bude u potpunosti ono što jest, sa svojim željama, svojim strahovima, svojim sumnjama, svojim ekstazama, nešto duboko se preobražava. Vatra tada više nije plamen koji spaljuje ili uništava. Postaje svjetlost koja osvjetljava, koja otkriva, koja pročišćava. Seksualna alkemija je, u konačnici, proces prosvjetljena kroz tijelo. Ne radi se o transcendiranju materije, već o potpunom utjelovljenju božanskog u ljudskom obliku, o prepoznavanju da je tvoja seksualnost izraz svetog, a ne teret koji moraš nositi ili alat za besmislenu potragu za užitkom. Žensko tijelo, u ovom kontekstu, postaje alat mudrosti. Svaki otkucaj njezina srca, svaki drhtaj užitka, svaka suza prolivena u trenucima ranjivosti, podsjetnik su na njezinu duboku povezanost sa svime što jest. Seksualna alkemija nas uči da nema razdvajanja između fizičkog i duhovnog, da užitak, daleko od toga da je grijev, jest blagoslov koji, kada se proživljava s punom svjesnošću, otvara portale prema višim dimenzijama postojanja. Orgazam, taj trenutak kada se tijelo i duša stapaju u valu ekstaze, nije samo vrhunac užitka. To je otvor prema beskonačnom, trenutna rastopljenost ikije u oceanu života. Ali kako bismo stigli do tog stanja integracije, potrebno je proći kroz sjene. Mnoge žene, kada krenu putem alkemije, otkriju stare rane, zaboravljene traume, ograničavajuća uvjerona, obrasce naslijeđeno prethodnih generacija. To je neizbježno, jer seksualna energija je poput podzemnog toka koji iznosi na svjetlo sve ono što je bilo skriveno. Žena alkemičarka uči ne bojati se tih otkrića. Dočekuje ih kao učitelje, kao prilike da oslobodi ono što joj više ne služi. Svaka snažna emocija, svaka bolna uspomena, svaki trenutak ranjivosti postaju portal prema isciljenju. Bol je vatra koja transformira. Nije neprijatelji, već skriveni saveznik koji otvara put prema slobodi. Praksa postaje, tada, svakodnevna umjetnost. Nije nešto rezervirano samo za posebne trenutke ili tajne rituale.
svjesno disanje, senzualno kretanje, slobodno izražavanje želja, nežna briga o tijelu, sve to dio unutarnjeg laboratorija. Čak i najjednostavniji zadaci, kuhanje, hodanje, briga o vojenoj osobi, mogu postati alkemijski čini ako ih obavljaš prisitnošću, zahvalnošću i otvorenošću za iskustvo. Cijeli život je posuda u kojoj se stapaju tvoje misli, emocije, želje i akcije. Svaka odluka koju doneseš je alkemijski izbor. Hoćeš li njegovati sveti plamen ili ćeš dopustiti da se ugasi u rutini? Kada integriraš seksualnu alkemiju u svoj svakodnevni život, počinješ primjećivati suptilne, ali duboke promjene. Tvoj glas postaje čvršći, tvoj pogled sjajniji, tvoje tijelo vitalnije. Sposobna se postavljati granice bez straha, tražiti ono što želiš bez krivnje, primati o zahvalnošću. Otkriješ da ti više ne treba odobrenje drugih da bi se osjećala vrijednom. Znaš da je tvoja vrijednost urođena, da je tvoj užitak tvoje božansko pravo, da je tvoje tijelo dostojno ljubavi bez uvjeta. To je prava revolucija. Žena koja sebe prepoznaje kao suvereno biće, kao moćnu stvarateljicu, kao živu manifestaciju božanskog. Željela bi te također pozvati na razmišljanje o vremenu. Seksualna alkemija nije utrka prema cilju, to je putovanje koje se odvija vlastitim tempom. Svaka žena ima svoj vlastiti ritam, svoj vlastiti jezik, svoj jedinstveni način osjećanja i transformacije. Ne uspoređuj se, ne mjeri svoj proces prema postignućima drugih. Svaki korak koji napraviš, svaki trenutak svjesnosti, svaki uzdah užitka je dragulj koji hrani tvoj unutarnji vrt. Vjeruj u svoj ritam, vjeruj u mudrost svog tijela, vjeruj u ples života koji te nježno vodi prema onome što ti je najpotrebnije. I zato, draga ženo, ostavljam ti ovaj posljednji poziv. Časti svoju želju kao sveti jezik, slavi svoj užitak kao dar, živi svoju seksualnost kao put povezivanja s božanskim. Zapamti da stvarnost koju sanjaš nije daleki san, već mogućnost koja već postoji u kvantnom polju, čekajući da je prizoveš svojom vibracijom. Ti si kanal, svećenica, utjelovljena Božica. Kada zapališ svoju unutarnju vatru, kada si dopustiš da osjećaš i stvaraš iz dubine svoga bića, postaješ svjetionik svjetlosti koji osvjetljava ne samo tvoj put, već i put svih žena koje će doći nakon tebe. Želim te pozvati da pogledaš dublje u samu prirodu želje. Što je želja, ako ne manifestacija života koji teži izraziti se kroz tebe? Želja je iskra koja sve pokreće, sjeme koje klija u tami tvoje nutrine i koje želi procvjetati u svjetlosti tvoje svijesti. U seksualnoj alkemiji razumjeti želju znači shvatiti da ona nije slijepa sila niti trivialan poriv, već tajni jezik duše, to koji, kada ga osluškujemo i poštujemo, vodi proces transformacije. Mnoge žene, oblikovane godinama represije, naučile su ne vjerovati vlastitim željama. Učile su da je željeti opasno, da je bolje potisnuti ili kontrolirati tu energiju, kao da je riječ o vatri koja bi mogla uništiti. No ono što se ne govori jest da ta ista vatra, kada li pristupiš poštovanjem i ljubavlju, ima moć osvijetliti, iscijeliti i stvarati nove svjetove. Seksualna alkemija započinje kada se žena usudi slušati svoju želju bez osude, kada se zapita što želi biti izraženo kroz mene, koji dio moje biti želi biti poznat, osjetiti se, biti potpuno proživljen. To nije lak put, jer zahtjeva razgradnju uvjerenja, obrazaca i duboko ukorijenjenih strahova. Alkemičarka je ona koja gleda želju u oči i kaže: prihvaćam te, primam te, poštujem te. Ne kao hir, ne kao obavezu, već kao mudri glas koji zaslužuje biti saslušan. Kroz to prihvaćanje energija počinje teći na drugačiji način. Ono što je prije bila kompulsija ili sram, postaje inspiracija, kreativnost, osjećaj da možeš biti potpuno svoja. Želja je, dakle, karta. Ona nam pokazuje gdje se nalazi naša najdublja čežnja, gdje je život koji želi biti izražen. Ponekad je to želja za užitkom, povezanošću, intimnošću, ponekad za stvaranjem, umjetničkim izražajem, služenjem. Nije toliko važno što je objekt želje, već stav s kojim je dočekujemo. Jurimo li za njom kompulsivno, očekujući da nas ispuni, ili je prepoznajemo kao manifestaciju naše suštine, kao poriv koji nas poziva na širenje? U praksi seksualne alkemije svaki intimni susret postaje sveti obred. Nije važno ili s drugom osobom ili sa samom sobom, bitna je namjera s kojom ulaziš u taj čin. Disanje, pokret,
prisutnost, to su ključevi koji ti omogućuju da otvoriš nevidljiva vrata. Kada dotičeš svoju kožu, kada osluškuješ otkucaje svog srca, kada si dopuštaš osjećati bez očekivanja i bez osude, komuniciraš o najdubljim slojevima svoje biti. Tijelo je proročište, živa biblioteka sjećanja i svaki osjećaj je poruka koja čeka da je čuješ. Želim se također osvrnuti na važnost ranjivosti. U svijetu koji cijeni savršenstvo i kontrolu, otvoriti se užitku i želji znači prihvatiti vlastitu krhkost. Dopustiti tijelu da zadrti, glasu da zadrti, suzama da same potiču, sve je to dio alkemije. Jer upravo u tim trenucima radikalnog otvaranja energija se pokreće, staro se rastapa, a novo može biti rođeno. Žena koja se dopušta osjećati, moćna je žena ne zato što kontrolira svoje emocije, već zato što se dopušta proći kroz njih s ljubavlju i svjesnošću. Podsjetimo se i da seksualna alkemija nije cilj sama po sebi, već ovar u službi ispunjenijeg života. Cilj nije skupljati tehnike ili znanje, već živjeti s više autentičnosti, s više ljubavi, s više prisutnosti. Svaki put kada izabereš poštovati svoju želju, svaki put kada trenutak užitka pretvoriš u čin svjesnog stvaranja, siješ sjeme koje će donijeti plodove u tvojoj stvarnosti. Alkemija nije put za popravljanje života iz nedostatka, već za buđenje obija koje već postoji kad prigliš svoje biće u cijelosti. I zato, draga ženo, zatvori oči na trenutak, duboko udani, osjeti vatru koja stanuje u tvojoj utrobi, puls života koji prolazi kroz tvoje tijelo. Sjeti se da nisi sama na ovom putu. Uz tebe su generacije žena koje su, baš poput tebe, tražile ponovno povezivanje sa svojom stvaralačkom moći. Dopuštaj si biti dio tog živog toka. Dopuštaj svojoj želji da bude nit koja vodi tvoju alkemiju. Dopuštaj svom užiku da bude svjetlo koje osvjetljava tvoj put. Ti si stvoriteljica, izvor, portal. I cijeli svemir uroti se u tvoju korist kad se usudiš biti potpuno ono što jezi. Dok nastavljamo ovo putovanje duboke introspekcije, želim ti govoriti o još suptilnijem aspektu seksualne alkemije, povezanosti tijela, energije i vremena. Mnoge žene, kada kroče ovim putem, vjeruju da je seksualnost iskustvo koje se događa isključivo u trenutku užitka ili u kontekstu intimnosti s drugim. Ali seksualna alkemija nas uči da je erotska energija to koji stalno teče, vibracija koja plete nevidljive niti postojana, šapat koji nas neprestano podsjeća da smo žive, da smo kanali stvaranja, da je svaka stanica našeg tijela odik cijelog svemira. Seksualnost, gledana kroz prizmu alkemije, je neispan tog života koji ne prestaje, koji nije ograničen na trenutak ekstaze, već diše kroz nas u svakom trenutku. Kada udišemo i osjetimo toplinu u svom trbuhu, kada nešto dotaknemo s ljubavlju, kada se dopustimo željeti bez krivnje. Ovo je temeljna istina. Seksualna energija nije nešto što imamo, već nešto što jesmo. Žena koja ovo shvati počne doživljavati vlastito postojanje kao ples između polariteta, muškog i ženskog, davanja i primanja, impulsa i stanke, želje i kontemplacije. Ova svijest o polaritetu nije dihotomija koja razdvaja, već komplementarnost koja spaja. Vatra želje je istovremeno kreativni impuls i poziv na primanje. Kao što zemlja prima sjeme i pretvara ga u plod, tako i žena alkemičarka uči primati energiju života, slušati svoje tijelo kao instrument mudrosti i prepustiti se nevidljivim strujama koje prolaze kroz nju. Ključno je, stoga, kultivirati duboko slušanje. Slušaj svoje tijelo ne samo u trenucima užitka, već u svakom trenutku svog dana. Način na koji hodaš, kako dišeš, napetost ili opuštenost u čeljusti, ritam tvog srca, sve je to jezik. Svaka senzacija je krag, ključ za dešifriranje karte tvoje biti. Seksualna alkemija nije praksa odvojena od života, već način postojanja u tijelu s potpunom prisutnošću, način da prigliš život onakav kakav jest, da ga osjetiš s intenzitetom onoga tko zna da pleše s misterijom. Praksa seksualne alkemije također podrazumijeva razumijevanje međupovezanosti svih stvari. Tvoja energija nije izolirana. Ona je u stalnom dijalogu s energijom prirode, ljudi oko tebe, kozmičkih ciklusa. Mjesec, primjerice, snažan je saveznik. Njegove taze utječu na tvoje unutarnje ritmove, na tvoje emocionalno stanje, na tvoju kreativnu plodnost. Žena alkemičarka ne ignorira te veze. Ona ih poštuje, promatra, integrira. Ne radi se o praznovjerju.
već o ponovnom povezivanju s tkanjem postojanja. Želim te također pozvati na razmišljanje o odnosu između seksualnosti i kreativnosti. Često mislimo na užitak kao na cilj sam po sebi, ali u seksualnoj alkemiji shvaćamo da je užitak kanal, put za oslobađanje kreativne energije koja se može manifestirati u bilo kojem području života. Svaki orgazam, svaki trenutak ekstaze, eksplozija je energije koja, kada je nošena s namjerom, može biti usmjerena prema slikanju, pisanju, plesu i isceljivanju, širenju svijesti. Užitak je iskra koja zapali stvaranje. To las dovodi do ključnog aspekta, posvećenosti sebi. Seksualna alkemija nije igra, niti alat za manipulaciju stvarnošću po vlastitom nalaženju. To je duboka posvećenost tvojoj istini, tvojoj autentičnosti, tvojoj životnoj svrsi. Neće uvijek biti ugodno, jer podrazumijeva suočavanje s tvojim sjenama, tvojim samonametnutim granicama, dijelovima tebe koje si gurnula u zaborav. Ali upravo u tom suočavanju nastaje prava transformacija, ne izbjegavajući bol, već ga proživljavajući, osvjetljavajući ga svjetlom svoje svijesti. Zapamti također da seksualna alkemija nije linearan proces. Biće trenutaka ekspanzije i trenutaka kontrakcije, trenutaka ekstaze i faza praznine. Sve je to dio prirodnog ciklusa. Žena koja zna ploviti tim balovima, a da se u njima ne izgubi, koja uči otpustiti kontrolu i vjerovati u tog života, otkriva da prava mudrost ne leži u kontroli energije, već u plesu snom, u dopuštanju da te vodi, u otvaranju misteriju. I upravo u toj predaji rađa se prava magija, živa alkemija, sposobnost da vlastiti život pretvoriš u umjetničko djelo. Zato, draga ženo, potičem te da nastaviš ovo putovanje s nežnošću i hrabrošću. Poštuj svoje tijelo kao hram, poštuj svoju želju kao sveti jezik, poštuj svoj užisak kao silu stvaranja. Sjeti se da si kanal samog života, da je tvoje postojanje alkemijski čin sam po sebi. Seksualna energija je vatra koja hrani tvoju dušu, koristi je s mudrošću, ljubavlju i svrhom. I kada pogledaš unatrag, shvatit ćeš da je svaki korak, svaki uzdah, svaka suza, svaki osmijeh bio potreban. Ti si umjetnica svoje sudbine, stvoriteljica svog svijeta. A remek djelo koje stvaraš je sam život, proživljen u svoj njegovoj dubini, intenzitetu, misteriji i ljepoti. Draga ženo, sada znaš da seksualna alkemija nije samo tehnika. To je umjetnost, unutarnja revolucija, način da zagrliš svoju želju kao tajni jezik svoje duše. Otkrila se da tvoj užitak nije kraj, već portal za stvaranje, iscjeljenje i manifestaciju stvarnosti koju zaslužuješ. Zapamti, tvoje tijelo je hram, tvoja energija je sveti plamen, a ti si božica koja transformira svoj svijet iznutra. Ovo je tek početak dubokog i magičnog putovanja. Ako je ova poruka s tobom rezonirala, nemoj otići a da se ne pretplatiš na kanal, ne uključiš zvonče i ne podijeliš ovaj video s drugim ženama koje, poput tebe, žele probuditi svoju stvaralačku moć. Ostavite mi komentar ispod. Koji dio ovog puta te najdublje dotaknuo? Zajedno stvaramo ovaj krug žena alkemičarki. Vidimo se u sljedećem videu, gdje ćemo zajedno nastaviti istraživati umjetnost biti božica, kreatorica i živi plamen.